Pozdrav, mirna je noć iza nas i mirno je u Osijeku. Mi smo na nekih 90 metara nadmorske visine, dakle daleko niži od Biokova. Mirna je i ova Drava iza nas. Kako saznajemo, vodostaj stagniraju ovih dana. Drava kod Osijeka bilježi nekih 140 centimetara. Stagnira i vodostaj Save, kod Županje je na nekih 600 centimetara. A dobro se sjećamo što je sve Sava prouzrokovala prošle godine u Županjskoj Posavini. Upravo o angažmanu na poplavama u Vukovarsko-srijemskoj županiji danas će se u Osijeku održati jedan sastanak ravnatelja Državne uprave za zaštitu i spašavanje sa čelnicima operativnih snaga. Izneće podatke o tome što se sve događalo prošle godine, a u izvješću stoji da su tri stradale općine, dvije osobe poginule na gotovo 7500 objekata. Materijalna šteta procjenjuje se na 1,2 milijarde kuna. A ako svemu tome dodamo da je zbog puknuća nasipa u Račinovcima i Raja u selu evakuirano gotovo 9000 osoba, onda je jasno da će sanacija te katastrofe potrajati. Sanacija nasipa u Rajevu selu završena je 14. studenog, a uz ranije obnovljeni nasip u Račinovcima, kažu, stvorene su svi uvjeti za zaštitu od poplava u tome kraju, no detalje ćemo, kao što rekao, saznati na današnjem sastanku. A ako želite saznati nešto više o hrani, točnije o genetički modificiranim organizmima, onda se zaputite na znanstveni kafe. Održat će se u kafe baru Dali u 16:30, gdje će studenti poljoprivrednog i medicinskog fakulteta pokušati otkriti sve zablude i istine o GMO-u. Tu su tribinu nazvali GMO ili G-mortus. Pomoć im i njihovi profesori, pa vjerujem da će biti zanimljivo. Mi ćemo i tragom hrane, odnosno proizvodnje hrane u Hrvatskoj, krenuti put našeg drugog javljanja. O ruralnom razvoju i mjerama za njegovo poboljšanje govorit ćemo tada, a do tada srdačan pozdrav. Dobro jutro, mi smo se malo odmaknuli od naše Rijeke. Evo nas tu ispred Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Osijek, gdje su jučer predstavljene mjere ruralnog razvoja kojima će hrvatski poljoprivrednici moći povući značajna sredstva iz Europske unije. O kakvim je mjerama riječ zna naš jutrošnji gost, gospodin Ernest Na. Dobro vam jutro. Dobro jutro i lijep pozdrav svim gledateljima Hrvatske radiotelevizije. Jučer je bio uistinu veliki interes ovdje u gospodarskoj komori i mnogi su se došli interesirati o kakvim je mjerama riječ. Hrvatska gospodarska komora je organizirala na prostorima cijele Republike Hrvatske prezentaciju programa ruralnog razvoja koji se odnosi za razvoje 2014-2020. godina i veliki je interes vladao i u Županijskoj komori, i u Rijeci, i u Zagrebu, i u Bjelovaru, i u Splitu, i dakako u Slavoniji, možda i najviše. Nekoliko stotina ljudi je došlo čuti, obzirom da se 30. siječnja, znači sutra, otvara natječaj za mjeru 4 programa ruralnog razvoja, što znači ulaganje u fizičku imovinu. Sam program ruralnog razvoja, mjera 4, sadržava dvije podmjere, to su 4.1, to su ulaganja u poljoprivredna gospodarstva, znači ulaganja u poljoprivrednu proizvodnju, ratarsku, stočarsku, izgradnju gospodarskih objekata za uzgoj stoke, zatim za programe za podizanje trajnih nasada, program uređenja poljoprivrednog zemljišta, nabavke mehanizacije, znači sve što je prioritetno za poljoprivrednu proizvodnju. Dok mjera 4.2 se odnosi na preradu poljoprivrednih proizvoda, marketing, izlazak na tržište, izvozna orijentacija, sve što znači jednu tehnološku instancu više. Tko se sve može prijaviti? Na natječaj se mogu prijaviti sve fizičke i pravne osobe koje se nalaze u upisniku, znači koje posluju sukladno važećim pozitivnim zakonskim propisom, znači zakonom o poljoprivredi, porezni obveznici su, dobivaju potpore putem programa potpora, odnosno poticanja poljoprivredne proizvodnje, znači jedna ustaljena struktura gospodarstvenika koje su, eto, više godina aktivni u segmentu poljoprivredne djelatnosti. Zamjeraju neki da više od 80% naših poljoprivrednih proizvođača se neće moći prijaviti za te mjere 4, no postoji neke druge mjere. Pa točno je da je jedan pomalo
ja bih rekao, nezgodan izračun putem FDN analize, financijsko-računovodstvene metode koje koriste zemlje Evropske unije. Mala gospodarstva su došli u jedan nepovoljan položaj zato što nisu imali određenu, ja bih rekao, dohodak, odnosno dobit u određenim djelatnostima, i to je posebno izraženo u sektoru voćarstva i vinogradarstva, gdje je podignuta visoka skala. Kad smo napravili jednu usporedbu sa stranim ulagačima, odnosno farmerima susjednih država, imamo jednu ovako pomalo nelogičnu situaciju da austrijski farmeri mogu za 0,5 hektara voćnjaka koristiti ta sredstva ruralnog razvoja, da za naše poljoprivrednike je potrebno 3 hektara. Identična situacija i kod proizvodnje ratarske kulture, konkretno žitarice, i tu je visoka skala, znači nije velika dobit u proizvodnji, ali proizvođači u toj varijanti moraju imati negdje oko 9 hektara poljoprivrednog zemljišta. Međutim, nadam se da će, obzirom da je sutra tiskovna konferencija ministra Jakovine, da će se neke stvari možda i međuvremenu promijeniti u natječaju. Trebamo biti strpljivi i nadamo se da će svi proizvođači ipak u narednom razdoblju imati šanse za ta kvalitetna financijska sredstva. Ja se nadam da će se poljoprivredni proizvođači dobro raspitati kakve mjere im mogu pomoći i kako doći do sredstava. Ja zahvaljujem našem jutrašnjem gostu na ovim informacijama i srdačan pozdrav svima vama.